poruka upozorenja i opomene za sve. Te tri poruke razdvajaju svijet u dvije grupe. Jedna grupa vjerni drže Bože zapovjedi, uključujući četvrtu zapovjed ili zapovjed o suboti. Druga grupa krši Bože zapovjedi i nije poslušna subotnjoj istini koju pronalazimo u Bibliji. Jedna grupa prima prema Bibliji Božji pečat, to su oni koji su poslušni Bogu, a druga grupa prima žig zvijeri, što smo već proučavali, znači da svjesno drže prvi dan svetkovanja u tjednu, to je nedjelja, kada veoma jasno razumiju da je subota dan od odmora. Biblija nam kaže da će biti dvije grupe. Način na koji ljudi odgovore na te tri poruke će odrediti u kojoj se grupi nalaze. Tri poruke, tri anđela. U Otkrivenju 14. te dvije grupe su opisane kao žetva zemlje, a to su pravedni, kad se govori o žeti zemlje. I s druge strane je grožđe ili berba grožđa, što predstavlja zle. Važno je primijetiti da su pravedni prema Otkrivenju 14, kao što ćemo proučavati, okupljeni unutar Jeruzalema, dok su zli ili grožđe okupljeni izvan Jeruzalema. Dakle, jedni su unutra, a drugi izvan. Ovdje je veoma važan princip koji moramo razumjeti kako bi shvatili ono što ćemo danas proučavati. A to je u Otkrivenju Babilon nije doslovni Babilon na Bliskom istoku. Babilon je duhovni, simbolični, globalni sustav koji je neprijatelj Božeg naroda. A to je neprijatelj Božeg naroda, taj simbolički sustav. S druge strane, ni Jeruzalem nije doslovan grad. Jeruzalem predstavlja Božje vjerne ljude na globalnoj razini koji drže Božje zapovjedi i imaju Isusovo svjedočanstvo ili Isusovu vjeru. Imamo malo problem sa internetom, malo ćemo sačekati. Drugim riječima, Jeruzalem je mjesto gdje se Božji ljudi okupljaju, ali Jeruzalem je i simboličan ili duhovan. Babilon je mjesto gdje se zli okupljaju, ali Babilon treba biti shvaćen u duhovnom i globalnom smislu. Proširit ću taj princip kroz naše proučavanje, jer će on biti temelj za ostatak predavanja. Sada želim da razumijemo ono što ja zovem zakon doslovnog ili duhovnog. To ću prikazati odjećom koju smo nosili po svojim praroditeljima Adam i Evi. Biblija nam kaže da je Božja odjeća odjeća od svjetlosti. U stvari, prava crkva iz Otkrivenja 12. je predstavljena kao žena čija odjeća je sunce. Kada se Isus preobrazio, Biblija nam kaže da je njegova odjeća postala bijela kao svjetlost. Drugim riječima, Adam i Eva su u svome stanju nevinosti i pravednosti bili odjeveni u doslovnu odjeću od svjetlosti, ali ta doslovna odjeća od svjetlosti je bila simbolična. Ona je predstavljala njihovu pravednost i njihovu poslušnost Bogu. U Edenskom vrtu imamo doslovno i ono što doslovno predstavlja. Doslovna je odjeća od svjetlosti, prvog svjetla koje je prekrivalo Adam i Evu, a simbolična ili ono što ona predstavlja je pravednost i poslušnost Bogu. U poslanku nam je rečeno da kada su Adam i Eva se usprotivili Bogu, ostali su doslovno ili fizički goli. Biblija nam kaže da je to bilo zbog neposlušnosti Bogu, to jest sada su bili nepravedni. Drugim riječima, njihova golotinja, doslovna golotinja, također predstavlja simbolično duhovnu golotinju, nepravednost ili neposlušnost Bogu. U sljedećim nastupcima ćemo reći nešto više o tome. A bit će nas lokalni globalni Babilon, poruka trojici anđela. Boži mir i blagoslov svima.